Poštovane dame i gospodo, cijenjeni uzvanici, dragi prijatelji. Srdačno vas svih pozdravljam u ime organizatora Hrvatske udruge Benedikt i Družbe braća Hrvatskog zmaja Zmajinski stol u Splitu. Dopustite da pozdravim naše ugledne goste. Gospodina Ivu Bilića, zamjenika gradonačelnika grada Splita. U ime župana Splitsko-dalmatinske županije, gospodina Željka Primorca, županijskog pročelnika za kulturu. Pozdravljamo naravno našeg dragog gosta iz Šibenika, gospodina Željka Krnčevića, koji je ujedno i pročelnik i zmaj Prilički. Također pozdravljam i članove Hrvatske udruge Benedikta, ali članove Družbe braća Hrvatskog zmaja Zmajskog stola u Splitu. Sada bih pozvao gospodina Ivu Bilića, gradonačelnika Splita, da nas pozdravi. Gospodin Bilić, izvolite. Hvala gospodine Zaradić. Želim vam još jedno zadovoljstvo što sam tu večeras s vama. U svoje ime vas pozdravljam i u ime našeg gradonačelnika Tomislava Šute. Ovo je, dakle, baš me dira ovo zapravo. Večeras, zapravo, cijeli moj život je bio u jednom domoljubnom okruženju i moj otac je nekad zbog ovakvih stvari o kojima ćemo možda večeras čuti nešto u neko doba bio proganjan, tako da su to nekakve stvari koje zapravo mora nekakvu emociju iskazati tu. A zapravo, evo, i udruga Benedikt koja zapravo baštini nekakve naše hrvatsku nekakvu tradiciju i nekakvu katolički duh, a zapravo je i Benedikt zaštitnik Europe i nekad sam prije jedno 25 godina jedna časna vodila Nurci, odnosno Norću, to je u Umbriji, u Italiji. Bio sam u Loretu, časna Maristela, naša časna, i to me nekako isto Benedikt me zapravo daje nekakav isposnički život njegov, zapravo baš me i te nastambe u kojima su živjeli i to me baš fascinira. Evo, želim ovo, dozvolite ovo da sam malo emotivan i da mi to tako pristaje, ali mislim da je to, da iskreno se zapravo obraćam vama i zapravo, evo, to mi je nekakav bio cilj. Želim da ovo sve što ćemo večeras čuti, da nas nadahne i da znamo cijenu svoje dužnosti. Hvala vam lijepo. Zahvaljujem gospodinu Biliću, a sada pozivam gospodina Željka Primorca da se obrati pozdravu. Dame i gospodo, gospodine Zaradiću, gospodine Radiću, ravnatelju, dragi predstavljači, gospodine Jare, gospodine Božić, gospodine Bilić. Drago je večeras biti ovdje, prenosim vam pozdrave gospodina Blaženka Bobana, našega župana. Okupila nas je jedna velika vijest koja dolazi iz našeg kulturnog života, iz našeg znanstvenog života, to je svakako deklaracija Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti koja je konačno, možemo slobodno kazati, rekla nešto o temi koja već desetljećima nagriza javni život u Hrvatskoj. Svima nama koji u srcu imamo domoljubne osjećaje, koji pratimo što se i znamo što se događalo u hrvatskom političkom životu, u hrvatskoj povijesti, ova tema nije sporna. Znamo kako se kroz povijest pojavljivao hrvatski povijesni grb, međutim, ovdje ne treba bježati od istine kako postoji i oni koji žele kazati kako prije 1941. a pogotovo prije 1945. godine nije postojala hrvatska nacionalna povijest, nije postojao hrvatski nacionalni identitet i ulagali su i ulažu mnogo vremena kako bi zbunili manje uspjevaju kod, evo, hvala Bogu, naše znanstvene zajednice, ali u javnom životu kod prosječno informiranog Hrvata, ali i tekako mnogo štete. Međutim, Hrvatska je
je izgradila svoje institucije, izgradila je, obnovila Hrvatsku akademiju znanosti i umjetnosti, tu je naš institut za povijest, tu su naši znanstvenici koji odgovaraju na sve takve insinuacije, na sve takve podvale znanstvenim radom i evo jednom deklaracijom, prvom značajnom, nakon dugo vremena, jednom deklaracijom HAZU-a. Ta deklaracija, vjerujem da će uvaženi profesor predsjedač više reći o njoj, poslije na jedan, pojavljuje se u jednom ključnom trenutku kada i nismo očekivali toliko od HAZU-a, nakon godina, možemo slobodno tako reći, hibernacije. Ovom deklaracijom HAZU izlazi iz nekoga, izlazi iz domene strukovnih udruženja i zaista postaje Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti koja svojim autoritetom mnogo toga može kazati o ključnim problemima našeg društva. I zato sam s radošću večeras ovdje, prenosim vam još jednom pozdrave našeg župana i u dahu ću oslušati ovo predavanje, pogotovo dvojice kolega koji imaju mnogo toga na ovu temu reći. I evo, želim vam svima da poslušate ovo predavanje i sudjelujete u raspravi na vaše i naše zadovoljstvo. Hvala. Zahvaljujem gospodinu Biliću i gospodinu Primorcu, a posebno zahvalu ovdje odajemo našim domaćinima Hrvatskom pomorskom muzeju u Splitu i ravnatelju Ljubomiru Radiću koji su nas ugostili i pružili nam ovaj lijepi prostor. Pogledate dobro prostor oko sebe, ovdje imate primjere hrvatskih trobojnica, hrvatskih zastava iz sredine 19. stoljeća. Ovo je jedna simbolična razina, ali mislim da nema boljeg prostora u Splitu za ovu večerašnju tribinu. Večerašnja tribina Hrvatski povijesni grbovi održava se u snažnom simboličnom okviru na blagdan Svetog Ivana Krstitelja koji u kršćanskoj tradiciji utjelovljuje istinoljubljivost i žrtvu, te da dan uoči spomendana Dana neovisnosti Republike Hrvatske, kada se prisjećamo povijesne odluke Sabora kojom je 1991. godine Hrvatska zapravo pokrenula uspostavu svojeg suvereniteta. Ova je godina posebna i po još jednom značajnom datumu, 5. lipnju, koji je Hrvatski sabor jednoglasno proglasio Danom Hrvatske zastave. U spomen na ustoličenje bana Josipa Jelačića 1848. godine, kada je po prvi puta istaknuta hrvatska trobojnica crven-bijeli plavi. Od tada do danas zastava i grb ostaju ne samo simboli državnosti, već i znakovi otpora, ponosa i trajanja hrvatskog naroda. Nažalost, svjedočili smo i u ovoj godini primjer kad je zastava trebala biti sve prisutna, a bila je pod nekim političkim reakcijama koje su suprotnosti sa demokratskim osnovama našeg društva i države. Krajem veljače ove godine u Splitu je uklonjen štandarac sa hrvatskim stijegom, postupak koji bez obzira na objašnjenje tadašnjeg gradonačelnika Splita kod većine građana izazvao je nezadovoljstvo zbog odnosa prema hrvatskoj povijesti koju štandarac na neki način simbolizira. Nepoštivanja demokratskih procedura i na koncu nepoštivanja jednog autorskog dijela hrvatskog akademika Kuzme Kovačića koji se evo isto sve vas pozdravlja i ispričao se jer je morao da se određuju. I ovim putem zamoliti gospodina Bilića da našem novom gradonačelniku gospodinu Šuti prenese, odnosno samo da ga podsjetite na obećanje koje je on dao, da vratite štandarac s hrvatskom zastavom tamo njemu je mjesto i to učinite na dan pobjede i domovinske zahvalnosti i na dan hrvatskih branitelja. U središtu ove tribine nalazi se pitanje hrvatskog povijesnog grba, osobito inačice sa prvim bijelim, odnosno srebrenim poljem. Taj grb prisutan je u povijesnim izvorima još od kraja 15. stoljeća i bio je redovito korišten kroz stoljeća. No u suvremenoj Hrvatskoj grb se nerijetko stigmatizira, pogrešno poistovjećuje sa totalitarnim režimima, te ga oni koji ga ističu u javnosti se zapravo izlažu prekršajnim kaznama ili javnim osudama. U takvom ozračju bijelo početno polje više nije samo pitanje heraldičkog reda, već i simbol nepravde. Za mnoge ono predstavlja duhovni povijesni teret, podsjetnik na desetljeća poniženja i zabrana u komunističkoj Jugoslaviji, kada su hrvatski identitet, povijest i simboli bili prešućeni, izobličeni ili progonjeni.
Zato snažno podupiremo deklaraciju Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti o hrvatskom povijesnom grbu, donešenu na isti dan kad je spomendan na hrvatsku zastavu, dakle 5. lipnja, kojom se poziva na prestanak stigmatizacije povijesnih inačica grba i vraćanje rasprave u prostor znanstvene, heraldičke i kulturne argumentacije. Posebno ističem sadržaj same deklaracije koja navodi da se hrvatski grb s bijelim i crvenim početnim poljem kroz stoljeća koristio u različitim kontekstima i razdobljima, te da nema znanstvenog uporišta za isključivo vezivanje bijelog početnog polja uz negativne konotacije. Akademija također upozorava da se uporno marginaliziranje povijesnih verzija grba, osobito onih iz ranijih stoljeća, protivi duhu povijesne istine, ali i narušava kulturni kontinuitet hrvatskog naroda. S nama su večeras dva naša povjesničara i znanstvenika koji su isto također sudjelovali 5. lipnja u Akademiji na znanstvenom skupu koji je zapravo iznjedrio samu deklaraciju i posebno ih pozdravljam i zahvaljujem, dakle dr. Mariju Jarebu, Zmaju Jurjeviću, majstru Tribunja i Mati Božiću, magistru nastave povijesti i filozofije, koji će svojim izlaganjima rasvijetliti povijesnu istinu i pomoći razumijevanju značenja grba kao simbola identiteta, a ne ideološke projekcije. Evo, pozdravljam i hvala vam na dolasku. I hvala vama publici na dolasku što svojim prisustvom svjedočite da hrvatski grb nije prijepor, nego povijest, a hrvatska zastava nije ukras, već znak slobode, žrtve i odgovornosti. Jedna napomena na samom početku, s obzirom na obaveze naših predstavljača prema medijima po završetku tribine, neće biti vremena za nekakva pitanja ili raspravu, ali vas pozivam da ova tribina će biti, evo, i pozdravljam, zahvaljujem svim medijima i predstavnicima medija na dolasku, bit će jako dobro popraćena, kao i sama deklaracija i medijima hrvatskim dobro popraćena. Imamo, dakle, snimanje, prenosit će se na 2 YouTube kanala, tako da će biti, dakle, večerašnja rasprava i doprinos dostupan široj javnosti. Samo bih kratko predstavio i naše večerašnje izlagače. Dr. Mario Jare, dakle, završio je dopredmetni studij arheologije i povijesti na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, gdje je diplomirao 1994. godine. 2003. godine na Filozofskom fakultetu u Zagrebu je doktorirao po temom Ustaški pokret od nastavka do travnja 1941. godine. U Hrvatskom institutu za povijest radi od 1995. godine, gdje istražuje povijest nezavisne države Hrvatske i međuratnog ustaško-domobranskog pokreta. Uz to pokazuje interesi za druge teme, primjerice za nastanak suvremenih hrvatskih granica i za problematiku hrvatsko-srpskih odnosa u Sjedinjenim Američkim Državama tijekom II. Svjetskog rata. Posebnu pozornost dr. Jare poklanja istraživanju postanka, razvoja i upotrebe hrvatskih nacionalnih simbola, odnosno hrvatskog grba i zastave. Od proljeća 2016. do ljeta 2017. bio je također član katoličkog dijela mješovitog povjerenstva tzv. Komisije Hrvatske biskupske konferencije i Srpske pravoslavne crkve, koja je imala zadaću razmotriti ulogu blaženog Alojzija Stepinca prije II. Svjetskog rata, tijekom rata i nakon njega. U tom sklopu osobito se bavio istraživanjem odnosa komunista i komunističkog režima prema katoličkoj crkvi i tijekom II. Svjetskog rata, a zatim i poraća. Član je Matice Hrvatske i sad je nedavno ponovo izabran na funkciju potpredsjednika na nacionalnoj razini i ovim putem čestitamo. Također član je i Družbe braća Hrvatskog Zmaja, čije obnaša funkciju pročelnika povijesne sekcije. Autor je niza znanstvenih radova, među kojima izdvajamo monografije Ustaško-domobranski pokret od nastanka do travnja 1941. godine, Hrvatski nacionalni simboli, zatim Jadovno i Šaranovo jama i aktualno je u godini kada obilježavamo 1100 godina Hrvatskog kraljevstva, kralj Tomislav kroz 1000 godina, kralj Tomislav između slavnosti i mita. Dr. Jare, hvala vam i dobrodošli. Također pozdravljam i zapravo i predstavit ću našu, dakle, predstavnika domaćih snaga našega Matu Božića. Dakle, Mata Božić rođen je u Splitu gdje je pohađao klasičnu gimnaziju i filozofski fakultet, diplomiravši povijest i filozofiju. Koautor je sveučilišnog udžbenika iz heraldike. Tijekom studija bio je poprilično aktivan, jedan je od osnivača povjesničarske udruge Tomar i Đakon, studentskog historiografskog časopisa Pleter i teološko-filozofskog časopisa Odraz. Koordinator je arheološkog turizma pod nazivom Regnum Croatorum,
također voditelj male škole filozofije u Solinu i škole heraldike na Klisu, edukativnog programa započetog 2016. godine u organizaciji udruge studenata Tomar i Đakovo u Splitu i povijesne postrojbe Kliški uskoci. Evo Mate, hvala na dolasku i pozdrav. Sada pozivam Mate Božić, on će nam prvo držati predavanje na temu kada, kako i zašto nastaju šakirana polja hrvatskog grba. Mate, izvolite. Dobar dan svima, jako mi je drago što nas mogu ovdje skupa pozdraviti. Dakle, drage goste, uzvanike, također članove Hrvatske udruge Benedikt, trećbe braće Hrvatskog zmanja. Iskoristio bih ovu priliku zahvaliti se što ste omogućili da u sažetom izlaganju predstavimo ovu večerašnju temu. Kao što možete pročitati, riječ je o pitanju kada, kako i zašto nastaju šakirana polja hrvatskog grba. Prije svega, kao od navodnih nekoliko teorija, iako ih ima daleko više, ali ovo su neke možda najznačajnije vezane uz tumačenje što stoji zapravo iza šakiranog polja Hrvatske, odnosno koji je njihov podrijetlo, simbolika i način nastanka. Kao što možete vidjeti, to je pitanje zapravo dosta drevno, već od početka 18. stoljeća pojedini znanstvenici i hrvatski povjesničari se pitaju i pokušavaju doći do odgovora na to postavljeno pitanje. Recimo, Pavao Vitezović je početkom 18. stoljeća razmatrao da zapravo šakirana polja sadrže simboliku županija srednjovjekovne Hrvatske. Možda vama najpoznatija predaja, zapravo priča, najvjerojatnije izmišljena, koja se odnosi na tu stanoviti događaj da je hrvatski kralj Stjepan Držislav krajem 10. stoljeća igrao 3 partije šaha s mrtvačkim duždom, budući da je bio dobar šahist, izborio je svoju slobodu, a slijedom te pobjede uzeo je šahovsku ploču, odnosno šahovnicu, kao simbol svoga roda i naroda i zapravo slijedom toga Kraljevina Hrvatska, odnosno kasnije hrvatski narod kao svoj nacionalni simbol ima upravo šakirana polja. Tijekom 20. stoljeća također, kao što možete vidjeti, bilo niz teorija, možda nekako najistaknutija je ova vezana uz takozvano iransko podrijetlo tog šakiranog uzorka, prema kojem bi zapravo Hrvati, doselivši se iz tih područja Irana ili Eurazije, zapravo sa sobom donijeli taj šakirani uzorak i to bi zapravo bio njihov nacionalni simbol sve do danas. Sada, početkom 20. to je 21. stoljeća, imamo neke nove teorije. Jedna od, to je zapravo posljednja, je predstavljena 2017. godine. Ja sam koautor te teorije, a ujedno je predstavljena u ovom sveučilišnom udžbeniku objavljenom 2021. godine. Dakle, ovo večerašnje predavanje se zapravo temelji na zaključcima postavljenima u toj teoriji. Inače, ovaj niz je izvukao kolega Željko Hajne. Evo, prije svega, da bi zapravo došli do same teme, treba imati na umu koji je zapravo bio teritorijalni opseg hrvatskih zemalja tijekom srednjega vijeka. Naime, hrvatski šakirani grb se u povijesnim izvorima pojavljuje tek koncem 15. stoljeća, prema tome treba imati u vidu i povijesni kontekst u kojem on nastaje. Kao što možete vidjeti na ovom zemljovidu, cjelokupni prostor od Drave do Jadrana tijekom srednjega vijeka bio označen tim pojmom srednjovjekovne Slavonije. Dakle, to nije ona Slavonija, kako mi danas podrazumijevamo ovaj istočno-panonski prostor između rijeka Save i Drave, nego puno šire područje. Međutim, to široko područje je zapravo bilo razdvojeno na 3 cjeline. To je bila Dalmacija, sastavljena od primorskih gradova i otoka, zatim neposredno kontinentalno zaleđe, uključujući i dinarski prostor od Neretve do Kupe, to je dakle bila srednjovjekovna Hrvatska, i zapravo ovaj kraj iza gora od Kapele do rijeke Drave,
to je današnja sjeverozapadna Hrvatska i taj kraj se zapravo nazivao Slovinje tijekom tog područja, vremena i razdoblja srednjega vijeka. Što se tiče heraldičkog znamenja cjelokupnog tog područja, službeno heraldičko znamenje u srednjem vijeku su bile 3 leopardove glave, isplašenih crvenih jezika na plavom krugu. Ovaj prikaz koji sada vidite je zapravo iz perioda kralja Mateja Šakorvina, dakle druga polovica 15. stoljeća. Međutim, zapravo podrijetlo tog simbola je puno starije. Ovdje možete vidjeti schematski prikaz zapravo razlike između službenog i dakle, ovdje možete vidjeti schematski prikaz razlike između službenog i neslužbenog znamenja hrvatskih povijesnih grbova toga perioda, pa ovdje je njihov likovni prikaz. Dakle, same leopardove su tijekom ovog perioda zapravo doživljavale također određene promjene, a s druge strane imamo i grbove s 3 lovačka psa u trku, koje su taj grb označavao srednjovjekovo Slovinje, potom ovaj grb koji predstavlja ruku s mačem ili vodežom okrenutim prema dolje, koji je predstavljao neslužbeno znamenje Hrvatske, a ponekad i Dalmacije. Tijekom ovog perioda ovaj grb s 3 leopardove glave je ponekad prikazivan u životinjskom obliku, a ponekad u antropomorfnom, odnosno ljudskom obliku, a ta će se situacija kasnije u određenoj mjeri ponoviti i sa hrvatskim šakliranim grbom, kao što ćemo vidjeti. A ovdje u ovoj schemi možete vidjeti na koji način su zapravo Arpadovići preuzeli simbol tog lava u hodu od Bizanta i počeli ga koristiti na svojem novcu, zastavama, pečatima i sl. Kombiniravši ga sa srebreno-crvenim grebom. Dakle, taj grb zapravo predstavljao osobni grb ugarsko-hrvatskih kraljeva iz loze Arpadovića već od kraja 12. stoljeća, a također i njihovih hrvatsko-dalmatinskih hercega, s tim da je ta varijanta zapravo bila predstavljena s frontalnom okrenutom lavijom glavom izraženog jezika, koja se zapravo heraldičkom terminologijom naziva leopardovom glavom. Prikaz tih grbova, evo ovdje možete vidjeti neke od najstarijih, koji su neke naravne rekonstrukcije, ali uglavnom možete zamijetiti da su nekada te leopardove glave bile prikazivane u životinjskom obliku, zadržavajući likovni izgled lavije glave, ali heraldičkom terminologijom leopardove, a ponekad u antropomorfnom obliku, dakle kao ljudske okrnjene glave, i to muškaraca, bradatih muškaraca ili žena. U ovom slučaju riječ je o ženama, a dalje, kako je povijesni razvoj tog heraldičkog znamenja išao, početkom 15. stoljeća taj grb postaje zapravo zemaljski grb kraljevine, tj. kraljevstva Hrvatske i Dalmacije, označavajući područje od Drave do Jadrana. Naime, hrvatsko-dalmatinski hercezi su, to jest njihova funkcija je tada već zamrla, i taj grb se od znamenja, osobnog znamenja ili znamenja funkcije, zapravo počeo koristiti kao zemaljski grb, odnosno kao heraldičko znamenje određenog područja. To je zapravo prvi službeni hrvatsko-dalmatinski grb, odnosno zajednički grb Hrvatske i Dalmacije, koji je, da bi zapravo pojačao svoj vladarski legitimitet, pokušao taj stari hrvatsko-dalmatinski grb prilagoditi vlastitom dinastičkom znamenju dinastije Luksemburgovaca. Tako da je on zapravo ove frontalno okrenute glave okrenuo profilno i pretvorio ih u lavije glave, također izmijenivši u određenoj mjeri i boje tog grba. Međutim, nakon Žigmundove vladavine stvari su se vratile na staro mjesto i za vrijeme Mateja Šakorvina opet imamo onaj stari hrvatsko-dalmatinski grb. Međutim, Borinovi nasljednici su zapali u druge neprilike, tu mislim prije svega na osmanlijsku najezdu, padom Bosanskog kraljevstva 1463. godine zapravo dolazi do pluralizacije tih heraldičkih znamenja na području kraljevstva Hrvatske i Dalmacije. Dakle, umjesto
nekadašnjeg jednog službenog znamenja Hrvatske Dalmacije, sada imamo čak 3 službena znamenja, od kojih jedno bilo, to jest legitimno, kojeg su zapravo izveli Angjelovići, a drugo je bilo pretenzijsko, kojeg su izveli Habsburgovci. Dakle, riječ je o grbovima kraljevina Slavonije, koji uključuje kunu između dviju rijeka i šahirani grb kraljevine Hrvatske. Ovaj početni grb s 3 leopardove glave je u ovom kontekstu zapravo ostao onom području koje je bilo izuzeto izvan ovih nastojanja, heraldičkih nastojanja Angjelovića i Habsburgovaca. A to je naravno bilo područje Dalmacije. To je područje bilo izuzeto zato što je slavonsko plemstvo podupiralo Angjelovića, odnosno nadalo se pomoći Angjelovića, dok je hrvatsko plemstvo podupiralo Habsburgovce. Istovremeno Dalmacija, to je primorski gradovi i otoci, bila čvrsto u rukama Mlečana, pa prema tome nije predstavljalo neki posebni cilj niti Angjelovića, niti Habsburgovaca. Stoga je nekakvom inercijom taj grb zadržan, ali se počeo nositi isključivo na Dalmaciju, odnosno kraljevinu Dalmaciju, sve, kako znamo, i do 19. stoljeća. A i danas ga kao tako prepoznaju. Ovdje možete na ovom prikazu vidjeti zapravo taj teritorijalni pomak koji je uslijedio nakon osmanlijskih, tijekom nakon osmanlijskih osvajanja, kada je taj pojam Hrvatske iz ovog središnjeg dinarskog prostora počeo širiti prema sjeverozapadu i zauzimati ono područje starog srednjovjekovnog Slovinja, a naravno sam pojam Slavonije se u kasnijim stoljećima počeo izmještati istočnije na ovaj istočno-panonski prostor između rijeka Save i Drave. Istovremeno pojam Dalmacije ostao ograničen na primorske gradove i otoke pod mletačkom vlašću, međutim naravno tijekom 17. i 18. stoljeća s proto-osmanlijskim ratovima taj pojam Dalmacije se počeo širiti i prema kontinentalnom zaleđu, obuhvaća i ovaj prostor mi sada boravimo. I ovdje je likovni prikaz tih triju grbova, dakle grb Dalmacije, grb Hrvatske i grb te novovjekovne kraljevine Slavonije, odnosno srednjovjekovnog Slovinja. Ovdje je taj schematski prikaz, međutim bitno je naglasiti da je grb Slavonije u ovom periodu, dakle od 15. pa sve do sredine 19. stoljeća zapravo imao status službenog grba triju kraljevina. Naime, ta kraljevina Slavonija ili srednjovjekovno Slovinje ipak uspjelo sačuvati znatan dio teritorija, uključujući vlastite institucije, dakle prije svega Sabor, dok je naravno Dalmacija bila u rukama Mlečana, a Hrvatska zapravo velikim dijelom u rukama Osmanlija. Prema tome, čak i Hrvatsko-dalmatinski sabor se jednostavno priključio Slavonskom saboru i započeo sa svojim zasjedanjem u Zagrebu, tako da je i taj grb kraljevine Slavonije zapravo zadržan kao nekakav državni znamen, dok su ova dva grba, prije svega grb, tada grb Dalmacije koji je bio znatno stariji, a i grb kraljevine Hrvatske zapravo pala u nekakav drugi plan i mogla se jednostavno predstavljati, moglo bi se reći čak i neslužbena znamenja tih triju kraljevina. Kako je došlo do formiranja šahiranog grba kraljevine Hrvatske? Naime, najvažnija osoba za oblikovanje tog grba je, po mom mišljenju, zapravo bio budući car Maksimilijan Harduški, koji je zajedno sa svom dinastijom nastojao steći uporište na području Ugarsko-Hrvatskog kraljevstva. Naime, Habsburgovci su dugi niz desetljeća zapravo nastojali posredno putem ženidbenih ugovora doseći i taj jadranski prostor. Naravno, u kontekstu ovih osmanlijskih osvajanja to im je bilo bitno da zaštite vlastite nasljedne pokrajine, dakle Austriju, Korušku, Kransku i tako dalje. Bitan događaj u ovom kontekstu je bila Krbavska bitka 1493. godine, kada je, kao što znamo, poginuo cijeli hrvatskog plemstva, kako se kaže, i Hrvatsko kraljevstvo, odnosno kraljevina Hrvatska, tada bila teško uzdrmana, pokušavala naći nekog saveznika i već godinu poslije za Sabora u Bihaću, dakle 1494. godine, plemstvo šalje pismo papi i Maksimilijanu tražeći pomoć
istovremeno sebe predstavlja kao kulu i zapravo predziđe kršćanstva koje se već dugi niz godina bori protiv Osmanija. Dakle, tu mjesto samo sebe predstavlja predziđe kršćanstva, antemorale Christianitatis, i upravo iz te simboličke slike Hrvatske kao predziđa kršćanstva zapravo izvodimo taj nastanak hrvatskog šahiranog grba. Naime, u tom kontekstu se simbol tvrđave zapravo prenosi na štit i prikaz tvrđave se pojednostavljuje, stilizira, od doslovnog prikaza zida dobivamo ovu mrežu kvadrata, potom slijedi postupak šahiranja gdje se u tu mrežu kvadrata zapravo uštavaju boje, to je crvena boja i jedan metal, to je srebro, naravno rekli bijela boja, iako heraldičkim rječnikom je zapravo riječ o metalu ili srebru. Zašto baš crvena i bijela i srebrena? Možda zbog toga što su Habsburgovci kao austrijski nadvojvode zapravo već vladali zemljama u kojima je zapravo ta crvena i srebrena boja heraldički bila izražena, prije svega riječ je o Austriji, dakle danas zastava Austrije sadrži upravo tu simboliku, a naravno i koruška, u nešto manjoj mjeri kranjska i tako dalje. Na kraju ovog niza možete vidjeti jedan grb koji je simptomatičan upravo za taj period, dakle datira iz oko 1498. godine, a predstavlja jedan od prvih grbovničkih prikaza hrvatskog grba. Predstavlja dakle jednu zapravo izmišljenu osobu Suzanu Hercegovinu Hrvatske, ali sadržajno taj grb zapravo odgovara tom vremenu, predstavlja tadašnji grb Kraljevine Hrvatske koji je nastao, kako ćemo vidjeti, upravo u tom kontekstu habsburškog nastojanja da ovladaju hrvatskim zemljama. Na posljedku tu je i Večer kraljevstva iz 1527. godine, gdje je prvo polje istaknuto, iz čega bi se moglo zaključiti da je zapravo predstavljeno kao glatko, odnosno srebreno, to jest bijelo. A ovdje je nekoliko prikaza iz europskih grbovnika toga vremena, na kojem vidimo taj prikaz otvorenog zida u prvom primjeru, zatim taj otvoreni zid, doslovno otvoreni zida koji se pretvara u šahirano polje, na posljedku cijeli štit je prikazan u upravo formi tih šahiranih polja, a u donjem nizu vidimo dva primjera grba obitelji Šubić-Zrinski, također iz perioda 16. stoljeća, gdje je u prvom slučaju zid prikazan doslovno poput zida, a u drugom upravo poput ovih šahiranih polja. Dakle, iz toga možemo zaključiti da je zapravo šahirana polja u ovim slučajevima, kao i u slučaju grba Kraljevine Hrvatske, zapravo predstavljaju taj simbol zida, predziđa, bedema i sl. A na ovim primjerima iz europske heraldičke prakse opet vidimo slične primjere od Španjolske preko, recimo, grba grada Pistoje, zatim njemačkih Španhajna, zatim britanske obitelji Reinela. Osobito su značajni ovi grbovi, takozvani govoreći grbovi, u kojima zapravo prezime govori o značenju samog grba, primjerice grb obitelji Kastel, Burg, zatim Kastel i Goc, jedan talijanski primjer, a kao što možete vidjeti, cijeli niz je takvih primjera, što zapravo dokazuje da taj postupak šahiranja i prikaza tvrđave posredstvom tih šahiranih polja nije usamljen slučaj, međutim u hrvatskom slučaju je on konkretno vezan uz taj povijesni kontekst osmanlijskih navala i potrebe za obranom zapravo Europe od osmanlijske najezde. Ovdje su neki od prvih primjera tog šahiranog grba, počevši od južnog Tirola, dakle dominikanski samostan u Bolzanu ili u Bozenu, to je današnja sjeverna Italija. Na prikazu Davidova tornja imamo jedan od drugog grbove Hrvatske i Ugarske, simetrično postavljene, a na idućem primjeru i 1495. godine imamo opet vrlo sličan grb
s rasporedom polja početnog srebrenog, odnosno bijele boje, potom slijedi crvena, 4x4, dakle 16 polja kao i prethodni, s tim što je prethodni početno polje crvene boje, međutim, budući da je taj grb postavljen simetrično sugarskim, moguće je da je zapravo riječ opet inverzivno predstavljenom bijelom, odnosno crvenom polju. Uz ovaj drugi primjer iz 1495. godine imamo samostalne prikaze, dakle, osim šahiranog grba Hrvatske u srcu ovih grba, to jest okružen austrijskim nasljednim zemljama, imamo i samostalne prikaze grba Hrvatske, Dalmacije i Bosne, a to je ona stara ruka sa srnjom koju smo uočili u prethodnom dijelu tijekom srednjeg vijeka kao neslužbeni grb Hrvatske ili Dalmacije. Ovdje je također niz tih grbova. Početkom 16. stoljeća, kao što možete vidjeti, oni uglavnom počinju s početnim srebrenim, odnosno bijelim poljem. Zašto? Zato što zapravo taj period žive heraldike sugerira i daje prednost metalu u odnosu na boju, što znači da u štampiranju grbova početno polje je na pravilima žive heraldike metal, to je srebreno ili bijelo, odnosno zlatno ili žuto polje, nakon čega slijede pojedine boje. Ta pravila žive heraldike su se slijedala do kraja 15. stoljeća, međutim u kasnim periodima već nisu, tako da nailazimo na najrazličitije primjere, uključujući i grbove s početnim crvenim poljem. Zašto je to tako? Zato što Habsburgovci, odnosno Maksimilijan i kasnije Ferdinand nisu mogli zapravo dati Hrvatskoj, prvenstveno Maksimilijan nije mogao dati Hrvatskoj grbovnicom grb koji bi bio točno označen kao što je primjerice grb Kraljevine Slavonije. Budući da on bio pretenzijski vladar, on je tek nastojao vladati Hrvatskom. Da je doista bio vladar Hrvatske, to bi se vjerojatno dogodilo. Međutim, hrvatski grb sa šahiranim poljima zapravo ulazi u upotrebu heraldičkom praksom, a ne vladarskom grbu. Zanimljiv je ovaj primjer opsade Beča iz 1529. godine, dakle ovaj prikaz iz 1530. godine, gdje je uz šahiranu zastavu koja vjerojatno predstavlja hrvatske čete, zastava sa crvenim gredama, koja opet vjerojatno predstavlja ugarske čete, slično onom prvom primjeru iz Bolzana, a naravno tu je prikaz Mohačke bitke, nakon koje Jagielovići gube vlast u Ugarskom hrvatskom kraljevstvu i naposljedku ih nasljeđuju Habsburgovci i naposljedku to je naravno i ovaj pečat, poznati pečat Cetingrádske povelje s početka 1527. godine. Dakle, još evo, da zaokružimo ovo dosadašnje izlaganje, kada govorimo o toj problematici početnog srebrnog, odnosno bijelog crvenog polja, važno učiti da na ovim prvim primjerima, bez obzira dakle, je li početno polje srebrno bijelo, odnosno crveno, prvo polje redovito nije istovjetno zadnjem polju. Zašto? Zato što je broj polja zapravo paran, za razliku od recimo današnjeg primjera grba Republike Hrvatske gdje je broj polja neparan. Prema tome, kada je broj polja neparan, tada početno polje odgovara završnom polju, ako je početno polje srebreno, odnosno bijelo, onda je završno polje crveno, odnosno bijelo. Ako je početno polje crveno, onda je završno polje crveno. Naravno da u tom kontekstu boja dolazi, ili pitanje boje dolazi do većeg vizualnog izražaja. U ovim prvim primjerima zapravo je broj polja bio paran, pa je prema tome početno polje nije odgovaralo završnom polju i samo pitanje polja nije, ili boje polja nije bilo toliko vizualno istaknuto. I za kraj, nadam se da sam bio dovoljno sažet, a ako netko želi više saznati o svemu ono što sam sada pričao, može posjetiti online kolumne i tu možete doći do puno više podataka vezanih za ovu temu. Zahvaljujem se. Zahvaljujemo Mati Bovića, sada slijedi predavanje doktora Jareba.
pozdravio se u prvom redu, pa vjerujem da su čuli, da sad ne ponavljamo. Evo, ovo predavanje je bilo jedan odličan, možemo to tako reći, uvod u ovo što ću ja govoriti. Dakle, ja se bavim nekako najnovijim prijeporima ili problemima. Vjerujem da ste tekst deklaracije Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, dakle deklaracije o hrvatskom povijesnom grbu imali prilike vidjeti. Neki u javnosti postavljaju pitanje zašto je ona donesena, ja kažem zašto ne bi bila donešena. Ona je detektirala neke probleme, a Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti je tu da se i bavi takvim pitanjima i pitanjima dakle, hrvatske prošlosti, hrvatskog identiteta, a simboli poput grba i zastave su nedvojbeno simboli nacionalnog identiteta, dakle nečega što okuplja ili služi kao sredstvo okupljanja određenog ili kohezije određenog društva i iznimno su važne. Onda kada se jedan od takvih simbola, povijesnih simbola dovodi u pitanje, kada mu se pridaju nekakve karakteristike koje on nema, kada se taj simbol bez obzira na činjenice koje znamo o njemu označava nečim neprihvatljivim, gotovo zločinačkim, kada neki ljudi imaju vrlo konkretne probleme zbog isticanja takvih simbola. Tu su kaznene prijave, prekršajne prijave, znam za jedan slučaj nedavno zapravo pred nekoliko tjedana gdje je jedan učenik u jednoj zagrebačkoj srednjoj školi imao problem jer je na njegovoj majci bio takav grb, njegova ravnateljica misli da je to nešto grozno zločinačko i hoće ga kazniti zbog toga, čak se poziva na zakon o grbu i zastavi Republike Hrvatske koje s tim nema nikakve veze. No, kako je došlo do toga da imamo danas takvih problema u javnosti, evo pokušati ću dati onda neki odgovor. Dakle, prvo ću krenuti upravo od ove činjenice. Dakle, u prosincu 1990. godine donešen je zakon o grbu i zastavi, lenti predsjednika Republike, što već ima u njemu, koji uređuje izgled i uporabu službenih simbola Republike Hrvatske. Ono što je važno znati da tim zakonom nije zapriječeno, zabranjeno ili na bilo koji način onemogućeno korištenje bilo kakvih drugih hrvatskih povijesnih nacionalnih simbola. Dakle, taj se zakon odnosi isključivo na izgled i uporabu dakle, službenih simbola. Primjerice, ne znam, pretpostavljam da u ovom muzeju postoji ured ravnatelja, da je tamo istaknut grb Republike Hrvatske, tamo mora po zakonu biti grb Republike Hrvatske kako je propisan tim zakonom. Ravnatelj može, ako mu se sviđa, istaknuti kao neki ukras sa strane ovako neku zastavu, ali mora biti ovaj službeni grb i to je propisano. Dakle, sve ostalo je dopušteno, ali dakle, neka službeni simbol. Dakle, kad se neko poziva na zakonske odredbe i propise u Republici Hrvatskoj, nema se na što pozivati. Dakle, imali zastavu, ne znam, talijansku na pizzeriji ili hrvatsku nekakvu povijesnu zastavu, to je u zakonskom smislu isto, dakle, potpuno je dopušteno. Kolega Božić je, dakle, govorio o dakle, prošlosti, nastanku grba. Ono što je meni važno reći, dakle, da mi, dakle, hrvatski narod ili hrvatske zemlje u 19. stoljeće ulazimo na nekoliko stoljeća kontinuirane uporabe 3 hrvatska zemaljska grba, grba Slavonije, grba Dalmacije, grba Hrvatske, dakle, hrvatskog šahira grba, koji se usporedno ili zajednički koriste kao zapravo heraldičko znamenje, dakle, tadašnje, možemo reći, Hrvatske države ili ostataka nekadašnje Hrvatske države koja se tada nazivala Trojnom kraljevinom, Dalmacijom, Hrvatskom i Slavonijom. I jedna inačica toga grba, ovo što tu možete vidjeti, ovo je naslovnica jednog atlasa za pučke škole, izdan 1912. godine u Zagrebu, dakle, to je takav grb. Ono što je na svim takvim grbovima od nagodbe, dakle, Hrvatsko-ugarske nagodbe 1868. godine bilo karakteristično da imaju ovu ugarsku krunu Svetog Stjepana i to je ono što na tim grbovima je uvijek isto, znači isto se prikazuje. Sve ovo ostalo, znači hrvatski šahirani grb, posebno broj polja, boja početnog polja, to varira. Dakle, još od
polja, boje početnoga polja i to se zapravo zadržava sve do 19. stoljeća, kada u nekakvoj službenoj uporabi se koristi i ovakav grb. S tim da je ono što je važno, zbog čega mi uvijek ističemo je hrvatski šahirani grb sa početnim bijelim poljem ili sa početnim crvenim poljem. Na samom kraju 19. stoljeća, možda zbog toga što je to dakle grb Hrvatske, dakle tu je sadržan etnonim, dakle hrvatski, nekako kao nekakav sveopći ili svehrvatski nacionalni simbol se umjesto ovoga trojedinog grba sve više ističe upravo hrvatski šahirani grb, nekakve tendencije imamo još od polovice 19. stoljeća, da bi onda u naravno neslužbenoj uporabi primjerice pomoću tada krajem 19. stoljeća osobito popularnih dopisnica, kao što je jedno od ovih, recimo, što vam ovdje vjerojatno jako zanima, izdano nakladi knjižare od Burgova iz Splita, pojavio se dakle taj hrvatski šahirani grb kao sve hrvatski nacionalni simbol i ono što je važno nekako potkraj 19. stoljeća u toj i neslužbenoj, ali i u ovoj, ajme tako nazvati, službenoj uporabi u sklopu grba Trojedne kraljevine, sve se češće ili pretežito koristi hrvatski šahirani grb od 25 polja sa početnim srebrnim poljem. Evo još jedan primjer, opet prijelaz iz 19. 20. stoljeće, jedna razglednica koja prikazuje svetište na Trsatu, dakle jedno poznato mjesto i možemo tvrditi, uvjetno rečeno u pučkoj uporabi, tada prevladava taj grb sa početnim srebrnim poljem. U toj doba, dakle, ono što je također važno je istaknuti, uz grb koji se sve više profilira kao hrvatski šahirani grb, već više desetljeća u uporabi i hrvatska nacionalna, tako nazvati, pa ali i državna trobojnica, crveno-bijelo-plava, koja svoje postanje duguje 1848. godini, kada se tijekom onih revolucionarnih događaja u proljeću 1800. godine pojavljuju te prve hrvatske trobojnice crveno-bijelo-plave, da bi onda ban Josip Jelačić za svoju bansku zastavu prigodom svojega ustoličenja izabrao za razliku do tadašnjih hrvatskih banova upravo hrvatsku trobojnicu crveno-bijelo-plavu i on je 5. lipnja 1848. godine bio ustoličen ili instaliran na bansku čast na Trgu Svete Katarine u Zagrebu, upravo toga dana. I njegova zastava spoje tradicionalnog ovog znamenja, dakle grba Trojedne kraljevine i nacionalne zastave. Možemo reći da je ona svojevrsni uzorak ili prauzorak hrvatske nacionalne državne zastave koja ujedinjuje hrvatsku trobojnicu i hrvatski nacionalni, odnosno državni grb. Dakle, to su elementi koje imamo dan danas i u grbu Republike Hrvatske i u drugim inačicama hrvatskih nacionalnih zastava i u jedno od njih je naravno zastava Hrvata u Bosni i Hercegovini. Dakle, te zastave slijede, ajmo to tako reći, trend dakle, promjena na grbovima i potkraj 19. stoljeća oni se sve više koriste ili prikazuju na upravo na ovaj način. Dakle, riječ je o hrvatskim trobojnicama koje sadržavaju isključivo hrvatski šahirani grb i to vrlo često, kao što vidimo na ovoj dopisnici Zadra sa jednim simboličkim prikazom hrvatske zastave, dakle dopisnica iz 1908. godine, dakle to je taj grb sa prvim bijelim poljem od 25 polja. Ono što je u hrvatskoj javnosti u to doba bilo također vrlo poznato, bar u glavnom gradu Zagrebu, to doba je bilo
sveučilišta ili današnjeg Zagrebačkog sveučilišta, kako je to onda bilo jedino hrvatsko sveučilište u javnosti, su ga ljudi rađe nazivali hrvatskim sveučilištem nego kraljevskim sveučilištem kralja Franje Josipa prvoga. Dakle, 1907. godine, sad ne trebamo razloge, sveučilišni senat je odlučio da se ima izraditi nova zastava sveučilišta i ta zastava je, kao što se tu može vidjeti, postala zapravo hrvatska trobojnica crveno, bijelo, plavo, su različite alegorijske prikaze i s obje strane su aplicirani hrvatski šahirani grbovi sa 25 polja sa početnim bijelim, odnosno srebrnim poljem. I to je još jedan zapravo pokazatelj prihvaćenosti upravo takvoga grba kao nekog sve hrvatskog revolučeg hrvatskog grba. U nekako par godina iza toga došlo, možemo to tako reći, do prvog službenog, ajmo ga tako nazvati, priznanja hrvatskome šahiranome grbu kao nekakvom opće hrvatskome simbolu. Naime, od kraj 1915. godine, onda s jednom izmjenom početkom 1916. godine, Austro-Ugarska monarhija je prvi puta, naravno posljednji puta u svojoj povijesti, jer je nedugo nakon toga propala, dobila svoje zajedničke simbole, odnosno zajedničke austro-ugarske grbe. Dakle, monarhija koju mi danas znamo po tim nazivom se zapravo uopće nije tako službeno zvala, nego bi nam trebalo 3 stranice teksta da bi joj pisali njezin naziv, što je sve sadržavalo. Dakle, nekako se htjelo napraviti zajedničko nekako znamenje i među ostalim građen je takozvani mali zajednički grb, koji možete vidjeti ovdje. Dakle, on je sadržavao ovu austrijsku, odnosno takozvanu cisla i taninsku stranu i ugarsku ili ugarsko-hrvatsku, odnosno transna i taninsku stranu grba, s tim da je onda ta ugarsko-hrvatski dio bio prikazan od 2 dijela. Zapravo sastavio se od grba Ugarske, dakle to su grede Padovića, dvostruki križ na zelenome brežuljku, i hrvatske zemlje, u tome su bile predstavljene isključivo sa šahiranim grbom. U opisu toga grba jasno stoji da je to grb od 25 polja sa prvim, dakle, srebrnim poljem. Dakle, to je bilo, ajmo to tako reći, prvo službeno priznanje toga grba kao nekog općeg hrvatskoga simbola. Iako je Austro-Ugarska vrlo brzo propala, dakle, u jesen 1918. godine, zapravo ta praksa da se hrvatski šahirani grb tretira kao sve hrvatske ili opće hrvatske simbole, zapravo nastavljena i u novoj državi u kojoj su Hrvati nespremno propali prosincu 1918. godine, prvi prosinac 1918. godine, dakle nastanak kraljevstva Srba, Hrvata i Slovenaca, i sada otkraj toga mjeseca, dakle prosinac 1918. godine, donešena jedna odredba koja je propisivala izgled grba toga novog kraljevstva i koji sastoji zapravo dvoglavoga bijela čorla, i taj orao je na prsima imao štit koji je predstavljao Srbe, Hrvate i Slovence. Kao što ovdje možete vidjeti, zapravo to je grb kojega možemo interpretirati kao grb sa početnim, zapravo srebrnim, odnosno bijelim poljem. Koliko znate za izgled srpskog grba je pitanje, ali svi koji znaju zapravo vidjeti da je raspored boja u srpskom grbu vrlo neobičan, i kad je vrlo brzo 1919. godine došlo do zapravo konačnog uređenja izgleda toga štita ili privremenog uređenja područja toga štita, onda su se vratile izvorne boje srpskog grba, dakle s jedne strane, i onda taj štit, kako gledamo u cjelini, počinje zapravo sa prvim crvenim dijelom, i onda hrvatski grb koji je, dakle, ponovno preuzeta ova kombinacija od 25 polja. Bilo bi
neobično da ako srpski počinje sa crvenim poljem, da onda na drugoj strani imamo bijelo polje, pa je očito iz grafičkih, a ne nekakvih ideoloških ili drugih razloga uzeti, kao koliko za sada znamo, grb koji počinje sa crvenim poljem, bez obzira na neke razlike u Vidovdanskom ustavu i kasnije u nekim propisima Kraljevine SHS, odnosno Kraljevine Jugoslavije, zapravo izgled hrvatskog šakiranog grba u grbu Kraljevine ostao je do kraja njezinog postojanja uvijek isti. Nemamo spoznaju, nemamo podatak o tome da bi se netko bunio, pa i takozvani Frankovci ili pravaši, dakle pripadnici Hrvatske stranke prava ili bilo drugi na hrvatskoj političkoj sceni zbog takvog izgleda hrvatskog šakiranog grba. Ono što znamo da je vodeća hrvatska politička stranka, Hrvatska pučka, pa Hrvatska republikanska, pa na kraju samo Hrvatska seljačka stranka, tijekom 20. pa i 30. godina 20. stoljeća najčešće rabila ovakve grbove koji su počinjali sa predsjednikom. Dakle, to nije bilo pitanje koje je početno polje, zašto je ovo ili ono polje. Tu možete vidjeti da su zapravo izgled tih štitova bio vrlo neobično. Dakle, to je bilo nekako ne pitanje o kome se zapravo nije raspravljalo, na njega se nije trošilo vrijeme. Kao što je HSS koristio grb sa prvim crvenim poljem, tako je to bilo i kod Hrvatske stranke prava. Istaknuti političari te stranke su dakle bili pristaše hrvatske neovisnosti, razbijanja zapravo Jugoslavijske države. Jedan od vodećih političara se zvao Ante Pavelić, takozvani odvjetnik. Imamo Ante Pavelića Zubara koji je jedan od osnivača Jugoslavije, a i dakle ovaj odvjetnik je budući uspješni poglavnik, ali koliko znamo ni on nije imao nikakvih problema sa grbom sa prvim crvenim poljem, dapače na stranačkim prostorijama, na prostorijama stranačkog lista Hrvatskog prava je uredno bio recimo grb sa prvim crvenim poljem i znak Hrvatske stranke prava je najčešće počinjeno to doba sa prvim crvenim poljem. Dakle, to nije bilo pitanje, ali kako to nije bilo pitanje, često se događalo da u nekakvoj uporabi, dakle sve ove uporabe od strane stranaka različitih društva su zapravo bile neslužbene. Jedini službeni grb u to doba bio je grb Kraljevine, dakle SHS, odnosno Jugoslavije. I imamo jedan primjer kada Radić i HSS 1927. godine osvajaju oblastne skupštine tada uspostavljenih oblasti u Kraljevini SHS, dakle nekoliko oblasti, Osječka oblast, Zagrebačka oblast, Dubrovačka oblast, vjerojatno i Mostarska oblast, onda te skupštine za svoj simbol koriste hrvatske šahirane grbove i njihovi pečat ili znakovi koji su stavili pokazuju šarolikost da ima i jednih i drugih grbova, ali i to možemo zvati naravno nekom službenom uporabom grba. Zanimljivo je da je u Splitskoj oblasti HSS predložio da za Splitsku oblast njezin grb bude zapravo grb Dalmacije, ali onda su vlasti tadašnje sa viših razina, uključio i velikog župana, dakle, bile izričito protiv toga jer su taj grb smatrali talijanaškim, odnosno protu-hrvatskim ili protu-jugoslavijskim i onemogućile su uporabu grba Dalmacije kao nečega protivnoga, dakle, hrvatstvu, ali nećemo se baviti sa grbom Dalmacije, to je jedna druga tema. Dakle, tijekom cijelog ovoga razdoblja u Međuraću imamo različite uporabe hrvatskog šahiranog grba u toj neslužbenoj uporabi. Jedan vrlo poznat primjer, poznato dijelo Ferde Šišića povijest Hrvata od doba narodnih vladara 1925. godine. Jedna inačica tvrdoga uveza, ovako luksuznoga, je recimo sadržavala grb sa početnim srebrnim ili bijelim poljem, a recimo knjiga Čedomila Mitrinovića, jednog srpskog
Siska iz Beograda iz 1938. godine. Životni klubovi hrvatstva, tako se zvala ta knjiga. Nije to svima čini za odmah oči kako su to slobodni prve 90. godina, pa možemo jednako učiti. Dakle, 38. godine, dakle, taj Čedo Dimitrinović ili neko koji je izdavao tu knjigu, nema ništa protiv ovakvog, pod navodnicima, ustaškog grba, kako bi to neki danas voljeli. Dakle, to je bila ne tema o kojoj se nije govorilo, dakle, to je neslužbena uporabi na koje kakve načine se to koristi, čak i nekakve službene uporabi grba kraljevine, pa i na novcu i na nekim drugim predmetima imate inačice grba hrvatskog šahiranog sa početnim bijelim poljem. Zapravo, možemo reći da je ipak većinski u javnosti korišten ovaj grb sa početnim crvenim poljem. Ovo je recimo primjer jedne zastave Hrvatske seljačke stranke. Mislim da su posavski Podgajci u pitanju, dakle u okolici Županja, ako se ne varam, iz 38. godine. I naravno nije iznenađenje da je Banovina Hrvatska za svoj grb, takozvani mali grb Banovine Hrvatske, izabrala onda inačicu sa prvim crvenim poljem, jednostavno preslikavši ga sa ovoga zajedničkog grba kraljevine. Promjena, i to je ono što neki smatraju spornim, zapravo nastupa 1941. godine uspostavom nezavisne države Hrvatske, kada se naravno stvaraju simboli te nove državne tvorevine, koji su bili, možemo reći, po prvi puta u hrvatskoj povijesti propisani jednom zakonskom odredbom, jednim pravnim aktom koji jasno propisivao kako ti simboli izgledaju. I danas publicisti, neki novinari i tako dalje, koji nemaju puno podataka o tome, razglabaju nekakvim ideološki uvjetovanim razlozima zašto je kao NDH nasuprot ovog grba sa crvenim poljem, grb sa prvim bijelim poljem, no ono što treba znati, dakle, poslije što je to propisano pa se točno znate, vidi se da činjenica je da je dio grba nezavisne države, dio zastave nezavisne države Hrvatske, čini hrvatski šahirani grb sa od 25 polja sa početnim srebrnim ili bijelim poljem, ali integralni dio tih simbola čini crvena tropleta vitica sa plavim slovom U, odnosno riječ o schematiziranom simbolu vladajućeg ustaškog pokreta, jedan pokret primjer tadašnjoj fašističkoj Italiji, nacističkoj Njemačkoj. Dakle, stavlja se simbol ideologije ili vladajućeg pokreta da se zna da su vladajući u toj državi. Zapravo, isključivo ovakvi simboli se mogu smatrati simbolima nezavisne države Hrvatske, su jasno opisani u ovoj zakonskoj odredbi i osim toga ona sadrži, kao što se mogu i grafički prilog, koji to svakome može vrlo jasno posvjedočiti. Dakle, grb i zastava bez crvene troplete vitice i plavoga slova nisu grb i zastava nezavisne države Hrvatske. Inače, također, da budemo jasni, ustaški pokret ima ustaški znak koji je bio sa sastavljen plavoga slova i ustaški pokret ili ustaška organizacija prije Drugog svjetskog rata nikada nisu imali zastavu u smislu nekakve zastave te organizacije ili pokreta. Dakle, kada govorimo o simbolima NDH, to je to, dakle, nema drugčije. Druga, možemo to tako reći, sila koja je tada djelovala na hrvatskom prostoru, koja se zalagala za neke druge političke ciljeve, obnovu jugoslavenske države na federativnim načelima, je također koristila hrvatske nacionalne simbole, no nije koristila ili najčešće nije koristila grbove, nego se isključivo država na zastave, poput grba NDH koji sadrži plavo slovo U, tako i ovaj pokret koji slijedi totalitarne obrasce iz Sovjetskog saveza nameće jedan ideološki simbol svoje ideologije, riječ je o crvenoj
petokraka zvijezda, dakle simbol komunizma i kako ga valja shvatiti u ovome kontekstu. Ovo s lijeve strane, to je protiv odredbi od 1. listopada 1941. godine treba biti znak partizana u Hrvatskoj, kako se govorilo u čisto hrvatskim krajevima, i zastava, dakle, buduće federalne Hrvatske također je dobila, dakle, ovu crvenu zvijezdu s obzirom na pobjedu partizanskog pokreta u Drugom svjetskom ratu. Bilo je jasno da će ovi simboli, dakle, se temeljiti i da će sadržavati i simbole te jedne ideologije. Naravno, znamo novi režim koji je uspostavljen u obnovljenoj demokratskoj federativnoj Jugoslaviji i suprotno federalnoj Hrvatskoj, odnosno Narodnoj Republici Hrvatskoj, bio je totalitarni komunistički režim. I naravno, novi simboli su bili, možemo to tako reći, tek inačice ovoga što smo imali još tijekom Drugog svjetskog rata. Dakle, zastava je zadržana, malo je povećana zvijezda, obnovljena je nakon Drugog svjetskog rata sa zlatnim obrugom, a grb zapravo federalna Hrvatska nije imala sve do donošenja Ustava 1947. godine, kada se donošenjem Ustava, dakle, Narodne Republike Hrvatske propisuje izgled državnih simbola Narodne Republike Hrvatske. Ovdje na njemu možete vidjeti prijedlog izgleda grba Narodne Republike Hrvatske iz jeseni 1946. godine, a ovo desno na kraju kako on zapravo izgledao nakon usvajanja Ustava. I zapravo, kada gledamo taj grb, onda treba znati da je njegov nastavak i njegov izgled i odredbu da on sadrži prvo crveno polje bio, da tako kažemo, Petljan isti čovjek koji je 1941. godine radio prvu inačicu grba nezavisne države Hrvatske. Čovjek se zove Milije Plemeniti, do 1966. godine koristio to Plemeniti Lašovski, hrvatski povjesničar, heraldičar, arhivist i temeljitelj Družbe braća Hrvatskog zmaja. Dakle, on je inače zastupao, poput nekih drugih heraldičara i arhivista, ideju da hrvatski šakirani grb treba početi sa prvim crvenim poljem. Nije to bilo ono doba nešto pozna kako dobro obrazloženo, ali eto, ti ljudi su bili uvjereni u to. I on je zapravo 1941. godine, kad su ga zvali iz Ministarstva pravosuđa nezavisne države Hrvatske, napravio je prikaz, odnosno prijedlog grba, koji je bio ovako jako barokno izgleda, je bio poprilično neprimjenjiv u praksi. To je treba biti grb od 25 polja, to je takozvani mali grb, dakle grb od 25 polja sa početnim crvenim poljem, iznad njega su trebale biti sunčane zrake koje su sadržavale plavo slovo, pošpricano, dakle, kaplicama krvi. Dvojica ustaša su čuvala taj grb, bilo je gesto, uglavnom prilično nezgodno za uporabu, sad bez obzira na sadržaj. Istodobno, 1941. godine za izradu zastave NDH bio određen slikar i grafičar Ljubo Babić, koji inače bio čovjek koji je promicao uporabu takozvanog starog hrvatskog plektera u javnosti. On se bio u kontaktu sa Lašovskim, oni su razgovarali o svemu tome i ispalo je na kraju da je Babić, koji je bio bolji grafičar od Lašovskog, bio taj koji je izradio grb i zastavu NDH i on je u razgovoru sa Lašovskim rekao da je bijelo polje uskoro zbog toga jer je Pavelić tražio da u njegovoj zastavi, pa i u grbu, u prvome polju bude plavo slovo U. Dakle, htio je istaknuti ustaški pokret, grafički plavo slovo U na crvenom polju, to užasno izgleda, pa je onda uzeto prvo bijelo polje. Dakle, nije tu bilo nekakve ideologije, nego kao što je bilo 1990. godine nekakvi grafički razlozi su izgleda presudili da bude to prvo crveno polje. I onda 1946. godine se radi na izradi grba Narodne Republike Hrvatske, prezidiju Vlade Narodne Republike Hrvatske kontaktira Lašovskog, pita ga zašto NDH
uzela grb sa prvim bijelim poljem, on im ispriča ovu priču, a kako je bio pristaša grba sa prvim crvenim poljem, predloži grb sa prvim crvenim poljem, s tim da se on nije bavio ovim socijalističkim, sovjetskim nakitom koje je pridan tadašnjim grbovima u jugoslavenskoj državi, nego je samo govorio o hrvatskom šahiranom grbu i kao svoj nekakav elaborat o tome kako grb treba izgledati, dakle, prezidium vlade NRH priložio je jedan tekst koji je zapravo bio neznatno prepravljen njegov članak iz 42. godine koji se originalno zvao Stari grbovi zemalja nezavisne države Hrvatske, samo on je naravno vakao taj naslov, da bi to možda bilo nepočudno onima kakav je onda službene uporabe Narodne Republike Hrvatske bio od 1990. godine, konkretno do 1990. godine. Iako je on najčešće prikazivan na ovakav način sa prvim crvenim poljem, zapravo i druge inačice koje počinju sa prvim bijelim poljem su, gledajući tadašnje pravne akte, zapravo postoje dopuštene, dakle, u člancima, odnosno u članku Ustava Narodne Republike Hrvatske, svim kasnijim inačicama Ustava Narodne, odnosno Socijalističke Republike Hrvatske, samo je stajalo da dio grba, ili možemo reći grb, Hrvatska zapravo čini, kako se to vrlo historijski hrvatski grb koji se izdiže iz morske pučine. O tome koliko on polja ima, s kojim poljem počinje tamo, nije stajalo baš ništa, pa onda nije neobično da su se povremeno pojavljivali i grbovi koji su onda sadržavali hrvatski šahirani grb sa početnim bijelim poljem. Evo, ovo je recimo jedna značka koja nije baš neki službeni simbol, ali postoji dosta različitih izdanja s tog vremena. Ja sam donio recimo inačicu Ustava SFRJ iz 1974. godine, prijevod na engleski jezik, malo je lakša od one inačice svih ustava koje je teško nositi u ruksaku. Uglavnom, u svim tim ustavima i različitim drugim publikacijama tog tipa iz 74. godine ili ranije ili kasnije, imate i prikaze grba i zastave SFRJ i grbova i zastava narodnih, odnosno socijalističke republike. Tu, ako se gledate, vidjet ćete da je riječ o hrvatskom šahiranom grbu sa početnim srebrnim poljem. Dakle, možemo govoriti o nekoj službenoj uporabi toga grba. I naravno, boja početnog polja u to doba nije nikakvo pitanje, dakle, to nije pitanje koje se postavlja, ono pitanje koje se postavlja da li takvi grbovi ili simboli sadrže su takozvane socijalističke oznake, odnosno u prvom redu dakle, komunističku, dakle crvenu petokraku zvijezdu ili ne, i onda ste zbog toga mogli biti proganjeni. Imamo tu i u publici jednoga koji je tako doživio 73. godine jer je mahao zastavom koja je sadržavala, dakle, hrvatska trobojnica sa grbom sa početnim bijelim poljem, i onda njega i njegove kompanjone privela tadašnja milicija i čovjek je imao nekih problema, evo tu je sjede glavom malo dalje, možda ga je najavimo. I šta se dogodilo? Dakle, možemo reći, procesu koji je vođen, na kraju su i sudovi u tadašnjoj Socijalističkoj Republici Hrvatskoj potvrdili da to nije nikakav simbol NDH ili ustaški grb, nego da je to stari zapravo hrvatski simbol, iako imamo, dakle, to prvo bijelo polje, koliko sam se sjećam sa flomasterom crtanu crvenu zvijezdu petokraku, ali da je bilo nezgodno jer je bila riječ o napetoj situaciji nakon utakmice nogometnog kluba Dinamo i Crvena zvezda u Zagrebu, gdje je to bilo sve jako pod tenzijama, pa da je bilo nezgodno zbog toga da koristiti, nezbog toga jer bi to bio nekakav nepočudan grb. Dakle, riječ je 1973. godine, dakle, nakon sloma Hrvatskog proljeća, kada smo imali zapravo poprilično masovnu uporabu hrvatskih šahiranih grbova ili sa minijaturnim tim socijalističkim oznakama ili čak bez njega, pa kako je to izgledalo u doba Hrvatskog proljeća i nakon njega, možda se neki još mogu sjetiti ovog priča, ako znam da nije baš zgodno
reklamirati alkoholna pića, ovo već davno. Riječ je o poznatom vinjaku Trenk koji je došao u prodaj, dakle proizvod masovne ili široke potrošnje, dakle nije nešto skriveno što je teško za naći. Dakle, negdje u proljeću 69. taj vinjak Trenk, dakle još možemo reći kad se tek naziru ovi potezi hrvatskog proljeća, on dolazi sa ovakvom bocom, dakle sadrži 2 hrvatska šakirana grba sa početnim srebrnim poljem. U tvornici Zvečevu, koja je to razsigurno bila i nekakva partija i komitet koji su to vjerojatno gledali, što je onda bilo sjedljivo stvari, znači nikom nije palo na pamet da bi rekao da je to sad nešto neprihvatljivo, grozno, ovako, onako. I onda sve tamo do 71. ili možda početka 72. godine trgovine imate taj vinjak, imate ovakve reklame po tisku, dakle nikome to nije bilo sporno. Ovaj primjer je dosta zanimljiv, ove naljepnice gramofonskih ploča, dakle riječ je bila o nizu gramofonskih ploča, antologija hrvatske glazbe koja je zamišljena još tamo 1970. godine u okviru Matice Hrvatske. Koliko znam, prvo izdanje je još izašlo ova Hrvatskog proljeća, ali imate, ajmo ga tako nazvati, sigurno potvrđeno drugo izdanje iz 1973. godine, dakle nakon sloma Hrvatskog proljeća i uredno i kutija za ploče i same naljepnice na pločama, dakle opet proizvoda, ajmo to tako reći, masovne potrošnje, nosi na sebi hrvatski šakirani grb sa prvim srebrnim poljem, dakle zapravo nikome to nije sporno. Opet primjer iz doba Hrvatskog proljeća, to doba je bila tendencija u Hajduku da se vrati onaj stari grb sa hrvatskim šakiranim grbom, tada je najčešće bio ova inačica sa prvim crvenim poljem i ova nekakav jubilejski znak mi se podsjećao na godinu osnutka kluba 1911. i 71. godinu, to je jedna gramofonska ploča, znak đakovačkih vezova koji postoji u ovoj inačici sa prvim bijelim poljem. Dakle, u to doba se grbovi sa minijaturnim ili malim socijalističkim oznakama bez njega masovno koriste se različite inačice, potrošili bi dalje, ne znam koliko vremena da vidimo sve te inačice. Ljudi zapravo, ako nakon Hrvatskog proljeća istradavaju zbog hrvatskog grba i hrvatske zastave, ne stradavaju zbog dvoje početnog polja, nego zbog toga što se nekome ili sajsu nekom učinilo da nema zvijezde petokrake. Sad, kako je prvo polje, to je zapravo njima bilo potpuno nebitno i u sudskim odlukama ili nekim drugim odlukama nema tragla da bi neko problematizirao boju prošle polja, kao što se i u ovom slučaju koji sam rekao iz 73. godine na nogometnoj utakmici zapravo nije problematiziralo uopće pitanje početnog polja. Dapače i kasnije, kada imamo napade, onda antibirokratska revolucija, Milošević i slično, kada se ide zapravo u napad i kada se ocrnu hrvatski nacionalni simboli, koliko se ja i sjećam, koliko sam gledao, nema tamo priče o početnom polju, nego svi hrvatski šakirani grbovi, ako nisu službeni grbovi Socijalističke republike Hrvatske, oni su svi nekakvi ustaški, nazadni, zločinački i slično, bez obzira kako počinjali. U hrvatskom iseljeništvu, naravno tamo nema ovih grbova sa crvenom zvijezdom petokrakom, koriste se različite inačice grbova. Postoji neka stereotip da svi iseljenici, dakle oni koji su uistinu hrvatski iseljenici, imamo i jugoslavenski iseljenike hrvatskog podrijetla koji su tek 90. shvatili ponovno da su dakle, oni koji se nazivaju Hrvatima, dakle, ističu svoje hrvatstvo. Postoji stereotip da koriste isključivo hrvatski šakirani grb sa prvim srebrnim poljem ili čak postoji stereotip da koriste simbole NDH koji su zapravo vrlo rijetko koristili, to uglavnom kod nekih političkih skupina emigracije koje se izravno nastavljale na nasljeđe samoga poglavnika Pavelića i ustaškog pokreta, ali čak i njegov hrvatski oslobodilački pokret je nastojao koristiti simbole koji nisu sadržavali ovo slovo U, dakle i oni su nekako
nastojali odmaknuti od svega toga je posebice tamo od kraja 60. godina postoji masovna uporaba grba sa prvim crvenim poljem ili zastave koja sadrži tako. Dakle, u emigraciji stvari nisu bile ovako jednostrane monolitne, nego je bilo tu koje čega. Ovo je inače zgrada u Canberri, dakle glavnom gradu Australije, koji su hrvatski iseljenici bili otkupili krajem 70. godine, on njoj otvorili nešto su zvali hrvatskim poslanstvom, odnosno veleposlanstvom. To je bila jedna dobro smišljena provokacija sa ciljem približavanja hrvatskog pitanja, dakle svjetskoj javnosti, i onda su oni pozdravili stavili grb i zastav to par godina su uspjeli održati, da bi onda bili nekako istjerani. Zahvaljujući zapravo dolasku Hrvata iz Kanade početkom 1990. godine na prvi sabor Hrvatske demokratske zajednice, u Hrvatskoj se tada već u ozračju onih prvih demokratskih izbora nekako proširila uporaba zastave u prvom redu onda naravno i grba, koji sadrži početno bijelo polje. Ovdje je ovaj primjer iz svibnja 1990. godine, ali već i tamo 1989. godine pojavljivali se neki ovako priručni uraci po kojekakvim štamama koje su uglavnom sadržavali grbove sa prvim bijelim ili srebrnim poljem, dakle bez utjecaja, možemo reći, iseljeništva, odnosno emigracije. Dakle, onda ipak tijekom ljeta 1990. godine nova Republika Hrvatska se odlučila na grb sa početnim crvenim poljem. Naime, postavilo se pitanje odmah nakon preuzimanja, dakle vlasti nakon uspostave novog sabora, novog predsjedništva tada još uvijek Socijalističke Republike Hrvatske, kakvi će biti državni simboli Republike Hrvatske, i predsjednik Tuđman je osnovao jedno povjerenstvo. To su bili ljudi koji se bavili, dakle, heraldikom, veksilologijom, povjesničari, arhivisti i slično. Možda najznamenitiji među njima je bio kasniji akademik Nikša Stančić, koji se isto bavio dosta sa grbama. Oni su u tim svojim raspravama, gledanjima na povijest hrvatskog grba, na mišljenja ovih različitih heraldičara iz prijašnjih desetljeća došli do zaključka da bi hrvatski šahirani grb kao temelj grba Republike Hrvatske treba biti zapravo grb sa prvim crvenim poljem, i u amandmanima na Ustav Socijalističke Republike Hrvatske koja je ona preimenovana u Republiku Hrvatsku i simboličko oslobođenje ovog ideološkog balasta, dakle crvene zvijezde, određeno da je grb Republike Hrvatske zapravo grb sa prvim crvenim poljem, i zastava je naravno sadržavala isti takav grb. Vidim da sam malo ovako produljio, ali evo sad sam na samom kraju, da vas nisam prešao naglasan. Dakle, s druge strane, Sabor je to 25. srpnja 1990. godine proglasio amandmane, a u javnosti dalje postoje zabuna. Tvrdi se da je zastava, pa da se onda i grb sadržavao zapravo službeni, prvo zapravo srebrno polje. Koliko mi je poznato, uistinu istaknuta takva zastava pred Saborom iz praktičnog razloga, jer nisu još stigli napraviti nikakvu drugu zastavu, pa je trebalo vremena da se naprave takve zastave, ali već istoga dana na konferenciji za tisak iza predsjednika Tuđmana na zidu je bio, što je bilo dakako puno lakše izraditi, grb sa prvim crvenim poljem. Dakle, od 25. srpnja 1990. imamo u službenoj uporabi u Republici Hrvatskoj grb i zastavu koji sadrži grb sa prvim crvenim poljem. Ovaj grb sa desne strane, ovaj piše RH, to je vjerojatno bila jedan od prijedloga grba dakle, Republike Hrvatske na jednoj brošuri koju je izdalo predsjedništvo Socijalističke Republike Hrvatske. Dakle, s obzirom da je pojam predsjedništva, to je još uvijek vjerojatno se radilo na njoj prije ovih ustavnih amandmana. Dakle, tu je već jasno iskazano da je to grb sa prvim crvenim poljem, i zapravo od tog ljeta do
kraja 90. godina imate niz simbola državnih, dakle pečata, zastava i drugih stvari koje sadrže upravo takav grb sa prvim crvenim poljem. Kad je, dakle, 20. prosinca donešeno da je zakon o grbu i zastavi, onda, dakle, od tog trenutka grb i zastave gledaju ovako, bilo odlučeno da će grb sadržavati ovu takozvanu krunu sa dakle, nekoliko povijesnih hrvatskih regionalnih, odnosno pokrajinskih grbova sa takozvanim dakle, polumjeseci zvijezda su trebali predstaviti tako najstariji hrvatski grb, da sad ne držimo nekakve detalje. Dakle, od toga trenutka, od tog vremena, dakle, od ljetu 90. imamo uporabu službenu u Republici Hrvatskoj grba sa prvim crvenim poljem. Dakle, nijedna druga inačica hrvatskog povijesnog grba nije zabranjena. Bilo je onda ljudi koji su to doba bili razočarani takve zastave zbog različitih razloga, više dizajnersko grafičkih nego zbog nekakvih drugih, ali evo, nakon Domovinskoga rata je ovakvih scena, teško je zamisliti da bismo danas mijenjali grb Republike Hrvatske. Uz grb Republike Hrvatske, zastavu Republike Hrvatske, ono što se zapravo najčešće može vidjeti u javnosti je činjenica da i Hrvati u Bosni i Hercegovini, dakle hrvatski narod u Bosni i Hercegovini ima svoje simbole koji su po onom obrascu koje smo vidjeli na Jelačićevoj zastavi, također se zastave hrvatske trobojnice i imaju aplicirani, dakle, hrvatski šarkirani grb, ali koji po svom izgledu naravno različite od grba Republike Hrvatske. I evo, neću vas više gnjaviti i zahvaljujem na pozornosti. Još jednom hvala našim predstavljačima i izlagačima. Hvala vam na dolasku. Dakle, naši izlagači sad bi dostupni za medije i ako imate